idemo malo, ja. Čuvajte se, svako dobro. Naoko, kajgano, ali već je ovo za mene ozbiljan izazov. Onda bolje je da završi u pravim rukama, nego kod mene. Znači, ono što želite? Ja sam, jesam, ali supruga mi je sa sinom otišla kod punice. Tako da sam danas, joj nekoliko dana sam. Onda, tako, ali ovo znam napraviti. Tako da, jaja. Na promociji se vidimo gradonačelniče. Što govorimo? 2 metra. Tišina. Daj banane. Ne, to ga dobro sjećam. Ovo treba malo, ne treba da se raširiti. Je to tako za golubove, ovo ono, renovirat malo. Kada gražnije? Zatvoriti. Pa malo, napravo često, no mine, znaš što? Vreme je, to je pro, pa nešto dođe mi godine. Nije niko ništa okreći, znači mora biti pro. Da se taj krov opere, sam promijeni novo, danas ima što je skini, gledaj, ovo. Obrat, izaz golubove, gledaj, ovo, raz. Pozdravljam, danas se nalazimo u Utrinama, jednim od najstarijih zagrebačkih kvartova koji smo danas obišli. Iza nas se nalazi zgrada koja je prošla kroz proces energetske obnove i u ovom dijelu grada samo su 4 zgrade prošle taj proces. Prema tome, to je nešto na čemu ćemo raditi u sljedećem razdoblju kako bi novcima Europske unije proveli energetsku obnovu zgrada i na takav način pomogli našim sugrađanima da više novaca ostaje u njihovim kućnim budžetima, a da manje troše na one režije koje se odnose na energiju. Svi ljudi sa ovog dijela grada Zagreba i mogli smo unutra vidjeti u razgovoru sa našim sugrađanima, a i svima onima koji rade na tržnici, da je potrebno proširiti kapacitete ove tržnice. Godinama se ništa nije ulagalo od rasvjete do krova, prema tome daćemo sve od sebe da u tom segmentu podignemo svim našim sugrađanima kvalitetu života. A da bi se mogla ovdje rekonstruirati tržnica, da bi mogli imati energetsku obnovu zgrada, ključ je odgovorno upravljati gradskim financijama. Važno je u budućnosti trošiti onoliko koliko se uprihodi, što nažalost do sada nije bio slučaj. Da bi mogli odgovorno upravljati gradskim financijama, potrebno je transparentnost podići na najvišu moguću razinu. Da to mogu vidjeti na internetu, također da na licu mjesta na ulici mogu vidjeti kad se rade nekakvi radovi, zašto se nešto radi, po kojoj cijeni, koji je rok i tko to radi. Važno je uvesti imovinske kartice svih pročelnika i direktora gradskih službi i direktora gradskih poduzeća i ono što je ključ, uvesti oporbu u nadzor svih natječaja velike vrijednosti. To je ono što planiram napraviti, transparentnost podići na najveću moguću razinu. Međutim, od mojih protukandidata do sada nisam čuo da je nitko podržao tu ideju transparentnosti na najvišoj mogućoj razini, posebno onaj dio koji se uključuje odnosi na uključivanje oporbe u nadzor natječaja velike vrijednosti. Ono što sam čuo od mojih protukandidata, primjerice od gospodina Tomaševića, da je bio konzultant u 40 zemalja u cijelome svijetu. Pa poradi transparentnosti, zamolio bih ga da nam dostavi podatke gdje je on radio, što je radio, tko ga je plaćao, kako bi mogli vidjeti o kakvim se to poslovima radi, kakav je on to konzultant bio, jer iz mog tima mi govore da na internetu nema nikakvih podataka o tim navodnim konzultantskim poslovima. Pa prema tome, dok ne dostavi reference, mogu ga smatrati jedino fantomskim konzultantom. Kada ja napredujem u akademskoj zajednici, moram priložiti dokaze što sam pisao, što sam radio. U mojoj biografiji možete provjeriti svaku stavku. Kad vam kažem da sam 2004. godine, dok sam imao 20 godina, sudjelovao na turniru Coca-Cola Global Games
u Dallasu, onda možete pogledati statistike hrvatske reprezentacije i vidjeti da sam ja tamo bio. Prema tome, pozivam njega da dostavi podatke o tim navodnim konzultantskim poslovima uz detaljan opis. Prepoznate li imali takvih na zagrebačkoj razini? Jeste li se vi negdje našli u tim njegovim projekcijama, osjetili se pogođeni tim? Znate što ću vam reći? Odlukom Ustavnog suda od prije nekoliko dana stvoreni su uvjeti da se relaksirano može donijeti odluka o predsjedniku ili predsjednici Vrhovnog suda. Međutim, neki se ne ponašaju relaksirano, nego sramotno. Umjesto poštivanja odluka Ustavnog suda, umjesto poštivanja zakona, vidjeli smo ponašanje koje se do sada moglo vidjeti samo na krajnje lijevom aktivističko-anarhističkom političkom spektru koje je pozivalo do sada na rušenje institucija. To što je neko automatski izabran od građana, što su mu građani poklonili povjerenje kao predsjedniku Milanoviću, ne znači da je netko automatski koristan i uspješan. Biti uspješan znači u najvećoj krizi od Domovinskog rata očuvati radna mjesta. Samo je u Zagrebu prema našim sugrađanima otišlo preko 2,5 milijarde kuna potpora da bi se očuvala radna mjesta. Biti uspješan znači isto tako zadržati kreditni rejting na investicijskoj razini u ovim teškim uvjetima. Biti uspješan također znači raditi sve za napredak naše domovine, boriti se na europskoj sceni, osigurati 683,7 milijuna eura za obnovu našeg grada, a to radi premijer Plenković. Prema tome, ono što radi predsjednik Milanović treba biti jasan. Njegov glavni cilj je bio rušenje parlamentarne većine i destabilizacija Hrvatske u ovoj teškoj krizi. Prema tome, svi zajedno moramo raditi sve da bi naša zemlja išla naprijed, da bi se svi zajedno borili, a ne svaki dan izlaziti sa nekakvim uličarskim tezama koje ne dolikuju predsjedniku niti jedne demokratske države. Poštujući zakon i protuzakonito se prijavljujući, prihvaćajući zapravo ove teze predsjednika Milanovića. Ona se ispravno prijavila sukladno proceduri prije nekoliko mjeseci za suca, mislim da je Europski sud bio u pitanju, tamo je poštovala proceduru, a sada se kao profesorica odlučila na protuzakonito djelovanje bez da je čekala odluku Ustavnog suda. Prema tome, kao što ste jučer mogli čuti, na takav način se diskvalificirala iz te priče za predsjednicu Vrhovnog suda.